La. No, lipote moje lipe. No. La. Stipe moj, ovo ti je moja ljubav najveća na svijetu. Eto koliko je moja katuđa. Ljubav moja najveća na svijetu. Diši. Htio sam te snimiti, a sad mi ne daš da te snimim, ljubavi. La, tako, digni glavicu. Digni glavu. La. To je istina, 100%. Pasio sjeća i borio namjerno. Ljubav moja, kako je se to voli. Kako se to voli.